to je i žustrih nekakvih rasprava, tonova. Kako ste vi to doživjeli? Pa onako kako sam i očekivao. Mislim da je vrlo velika većina naših sugrađana koji žive u kontejnerskom naselju zadovoljna sa našim prijedlogom stambenog zbrinjavanja. Ono što sam ocijenio kao još uvijek među njima na određeni način nerazumijevanje je to se odnosi na njihov privremeni smještaj do konačnog rješavanja njihovog konačnog smještaja. Mi u ovom trenutku zajedno sa gradom Petrinjom i zajedno sa Sisačko-moslavačkom županijom utvrđujemo točne prioritete i prelazna rješenja. Naime, nije realno, to sam rekao od prvog dana, sada ponoviti, da je moguće do prvog studenog obnoviti, sukladno zakonu obnovi, 2419 mobilnih stambenih jedinica u pravilu kontejnera. I stoga ćemo za sve njih, čije kuće, bilo se radi o više stambenim zgradama ili obiteljskim kućama, ne budu mogli biti dovršeni, naći ćemo jedan od prikladnijih smještaja sukladno našem programu kojega smo utvrdili. Ćemo svih njih iz kontejnerskih naselja, rekao sam, zbrinuti do prvog studenta. Svih. A naš je cilj da to napravimo što prije i već sutra do 1. travnja, do 1. lipnja, svibnja, dakle sve jedno je, svi oni će biti zbrinuti i neće biti u kontejnerskom naselju na ovakav način organiziranom kao što je ovaj sa prvim studentom. Zato nema zato nikakvog razloga, nema nikakvog opravdanja. Ako je država spremna, a jest riješiti kvalitetniji, prikladniji, primjereniji smještaj, onda ćemo mi ćemo to riješiti. Jer je na nama je odgovornost da to napravimo. I nema nikakvog opravdanja da ljudi još jednu zimu ovdje nam u Petrinji i u drugim kontejnerskim naseljima dočekaju u takvim kontejnerima. Je li privremeno rješenje zapravo najam onda? Jer oni se ne slažu s tim privatnim najmom. Naime, mnogi od njih su izbačeni, je li već u takvim situacijama? Dakle, najam, pravo na najam imaju svi oni koji su pravo na plaćanje najamnine, svi oni koji su bili u svojim stanovima. I dok njihove stanove ne obnovimo, ili njihove kuće ne obnovimo, njima će država. I to smo objavili, to ja ne svjedočite. Mi smo objavili već sada svim zainteresiranim građanima na području Sisačko-moslavačke županije, na području grada Zagreba, koji žele iznajmljivati svoje stanove, da ih mogu iznajmiti, država će im plaćati, propisali smo koja je to i cijena, i pozvali smo sve naše sugrađane koji su u kontejnerima da se javi kako bi ih mogli zbrinuti u takve stanove i u takve kuće. Koliko